Glavni gradski trg ponovno postaje pozornica. Civilna organizacija Kultura, medije i edukacija Artea organizirala je performans pod nazivom Glokalna medijska kultura, slika svijeta i performativnost glokalne svijesti. Ovo što ste danas vidjeli, to je bio performans koji je nosio podnaslov Situacijski performativan orkestar mobitela. Zapravo smo stavljali čovjeka i tehnologiju, odnosno čovjek i tehno u nekakvom suodnosu, odnosno kako može mobitel, koliko mobitel nama znači, odnosno koliko mi mobitelu značimo i koliko možemo jedno od drugoga naučiti i saznati. 50 studenata tako je performansom prikazalo odnos čovjeka i tehnologije, konkretno mobitela koji u životu mladih ljudi igra očito značajnu ulogu. Pa željeli smo postići to da malo razmislimo svi, odnosno ovdje koji smo danas bili na Korzu, kakav je to suživot čovjeka i mobitela, odnosno mobitela i čovjeka, zavisi s kojeg kuta gledanja promatramo to. Ovisi li mobitel o nama ili smo mi ipak ovisni o mobitelu? Bilo je super, to je onako umjetnost, ja jednostavno, bilo mi je drago što sam bio dio ovoga projekta. Danas sam sudjelovao u ovom performansu koji je organiziran uz pomoć naše profesorice Vesne Srnić u sklopu kolegija medijska kultura. Svidjelo mi se. Mislim da bi trebalo više takvih događanja napraviti zapravo u Slavonskom Brodu. Zvučna podloga sastavljena od 500-tinjak mobitela sve zajedno činilo je zvukovnu podlogu sastavljenu od šumova, zvukova na trenutke i glazbenih dionica. Meni se najviše svidjelo ovi disonantni klaviri. Nekako volim takvu alternativniju stvar, malo to mi je bilo super. I glazba koja svira biti u pozadini, taj jazz, nekako to mi je super. A u svemu su sudjelovali i građani koji su se zatekli na Korzu kao slučajna, ali i ciljana publika. Znači da je Korzo dobra pozornica za projekte, za poruke. Da. Bilo je lijepo tako nešto novo iskusiti. Pa zanimljivo je da se nešto novo dogodi. A dogodio se još jedan projekt koji je osim vizualnog i zvučnog događaja u središtu grada i svojevrsna poruka. Cilj performansa bio je, kažu, ublažavanje ksenofobije, straha od stranog, drugačijeg i tradicijskog i sve to kroz edukaciju učenika, studenata i građana kroz inovativnu umjetničku praksu.